Ove nedjelje u znaku smo CMC festivala. Ja ti se kunem u život, ja ti se kunem u sreću. Zabavite se uz najveće zvijezde i najnovije hitove. Bježimo iz grada ti i ja, do sada me ovdje ubija. Gledajte show u kojem se svi osjećaju kao kod kuće. Dobro, jeste li trenutno zaljubljeni? Jesam. Opa! S vama smo od 15 sati, samo na CMC-u. Na Livur Petko Show!